predsjedniče gradskog poglavarstva. U isto vrijeme čestitam vam i na vašem ovom patriotskom pregnu koje je bilo skopčano ne samo sa fizičkim naporima, već i materijalnim žrtvama. U to ime pozivam vas da svi zajednički kliknemo složno i snažno da živi njegove často Petar II. Da živi njegovo kraljevski sočanstvo knjez namestnik Pavle. Da živi to uzvišeni kraljevski dom. Da živi kraljevsko namestništvo. Da živi kraljevna Jugoslavija.